Tradicionalno i ove godine grad Pula organizirao je za praznik rada prvomajsko druženje u Šijanskoj šumi uz podjelu graha dok se na hidrobazi održavao rock and grill. Proslava se odvijela na centralnoj poljani Šijanske šume gdje je bila i podjela fažola koji se nakon prošlogodišnjih sardela ponovno vratio na jelovnik. Podijeljeno je ukupno 2500 porcija. Dobro je. Dobro. Bolje nego sardele ili ste bili voli? Ali volim ja i sardele, ali dobro je. Nismo bili na sardele, sad smo došli, smo uzeli grah. Mi smo u dole. Aha. Tamo smo, tamo imamo kampanje, pa smo, ma idemo mi tu vidjeti. Tamo smo htjeli ćevape, vamo i tamo. A je bilo malo skuplje, dobro nije. A sam rekao, idemo mi Šijane, tu ćemo džabe dobiti. I da, super, dobro, dobro. Moram priznat, nakon 4 godine kad smo mi zadnji puta kao tvrtka Avenir radila, drago mi je da su se ljudi vratili u Šijani. Prošle godine je to bila priča sa srdelama, ove godine smo se vratili na fažol i vrlo je dobra posjeta, imamo cjelodnevni program, Vlakić vozi cijeli dan, ima dosta ljudi, dosta programa, mislim da je atmosfera vrlo dobra. Službenih obraćanja okupljenima nije bilo ni od strane sindikata, niti grada, a među okupljenima najviše je bilo umirovljenika i obitelji s djecom, za koji su također osigurani zabavni sadržaj. Meni je jako lijepo, drago mi je da nismo samo doma. Evo, kakav je fažol? Šta? Kakav je bio fažol? Pa dobar je bio, bio je dosta dobar i najbolji mi je sa kruhom. Što se tebi najviše sviđa danas ovdje? Pa meni iskreno, kažem, meni je sve ovdje lijepo. Dobro je, kao prvo jer smo u prirodi, kao drugo možemo se družiti, možemo jest, možemo biti koliko hoćemo i u prirodi smo, možemo se igrati. To. Na Puntižele se odvijao rock and grill, na kojem se također okupio velik broj posjetitelja, mahom mlađe generacije, koja je uz jela s roštilja uživala u glazbenom programu eminentnih rock imena Hrvatske, među kojima su bili i pulski veterani, bendovi 052 i Stabilizacija, te mlade snage pulskog roka iz grupa Razor i Abakus. Kratku glazbenu numeru u svom prepoznatljivom stilu imao je i Todor. Članovi legendarne pulske grupe Lilihip ovoga su puta bili samo posjetitelji. Podržavamo ovu akciju, akcija je odlična, super. Grill, pivo, toga, sve, super. Treba biti više ljudi toga. Ljudi se zabavljaju, treba biti više. Živio rock'n'roll i nema, Pula je glavni adut za rock'n'roll. Samo napred, Pula! Još, još. S obzirom da nam je vrijeme prijetilo ovih dana, jako sam sretan, evo, da je sunce i da je došlo puno ljudi. Šta reći, kad tako nešto napraviš pa dođe puno ljudi, normalno sam sretan. Mjesto gdje se proslavljao 1. maj, došli su brdo auta, brdo roštilja, brdo svaka pušta svoju muziku i nekako me oprala taj neka nostalgija za tim. Onda sam nekako, mi se sviđalo da napravimo da bude jedan roštilj, jedna muzika i eto, vidim da smo uspjeli svi skupa, ljudi su bili oduševljeni, sve pozitivne komentare imamo, tako da ono. A već tradicionalno fažol se dijelio i u Fažani kod dječjeg igrališta na plaži gdje se također okupio velik broj posjetitelja, žitelja općine i gostiju. Program je prekrasan, klopica je prekrasna. Evo, ja sam iz Zagreba došao. Pa prvi put za 1. maj ovdje. Prekrasno. Mi smo tu iz Kopra. Svake godine dolazimo, idemo tu u Fažani smo, idemo malo na Brione, a za 1. maj uvek smo tu, tako da imamo se krasno. Moja cijela familija i tako. Grad je super, hrana, sve je super tu. Zaista smo zadovoljni. Svako mjesto svoju feštu ima.
Okupljene kratko pozdrave čestitujem Međunarodni praznik rada načelnik općine Fažana Radomir Korač. Za ovaj put smo organizirali 1000 porcija fažola, nakon toga će biti male delice još i vidite da je već sada, kako je počelo, već svi stolovi zauzeti, ljudi zadovoljni. Ja ovom prilikom svim ljudima dobre volje i svim ljudima na svijetu čestitam Međunarodni praznik rada, a ovdje u Fažani želim da se najbolje što se mogu provedu, kao i svake godine, uz dobru muziku, uz dobro druženje. A uz dobro raspoloženje neki su i zaplesali uz poznate hitove koje je izvodio duo Bonita Band.